Dobrodošli u Pressing, poštovani gledatelji. Nakon članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladena Ivanića i Bakira Izetbegovića, večeras u ovoj emisiji gostuje predsjedavajući kolektivnog šefa države Bosne i Hercegovine, a ujedno lider HDZ-a i predsjednik Hrvatskog narodnog sabora Dragan Čović. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Kažem države, državnog predsjedništva. Nedavno je, kako se često voli hvaliti vaš prijatelj i politički partner Milorad Dodik, rekao da Bosna i Hercegovina nije država, da je jedina država ovdje Republika Srpska. Niste mu odgovorili, evo prilike. Pa ja neću ovu priliku koristiti bilo koji drugu, bilo kome bilo što odgovarati. Nemate potrebu Bosna, da kažete Dodiku šta je država? Bosna i Hercegovina, ono što je, i to je vrlo jasno ustavno definirano, ostalo, ja sam član tog državnog predsjedništva, tako kako ću bilo što o tome govoriti drugo. Dobro, znači Bosna i Hercegovina i država? Pa naravno, sa svim svojim elementima državotvornosti. A Republika Srpska? Jednako tako, ima sve svoje elemente državotvornosti koje pripadaju Ustavu, koji je definirani i aneksu 4 Daytona, a onda i Ustavu same Republike Srpske. Sa onim ovlastima. Niste decidni tu. Zanimljiv je taj vaš odnos, gospodine Čoviću, sa Dodikom. Mnogi kažu, ne znam da li vas to vrijeđa ili ste ponosni, kad kažu da vi zapravo i Dodik nastavljate politiku Franje Tuđmana i Slobodana Miloševića u Bosni i Hercegovini. Ne bih to komentirao na bilo kakav način, jer ne vidim bilo kakve poveznice između tih povijesnih dimenzija i Bosne i Hercegovine, naših susjeda i onog što ja danas radim. Tako da baš ne vidim nijedne potrebe da to komentiram. Ja sam ponosan ono što jesam, ono što radim i to je tako. A da li to neko poistovjećuje i najpoistovjećuje sa nekim prošlim vremenima, svakom analitičaru za pravo da pravi analitiku. Što je tajna vaših dobrih odnosa? Jedan odnos vrlo korektan, vrlo učtiv, ja bih rekao vrlo pristojan, kojeg nastojim graditi svakim drugim kolegom koji je u politici. U konkretnom slučaju, to često naglasimo, jedina stvar je ta jedna, ja bih rekao, držanje riječi ili ono što dogovorite u istinu nikad nije bilo na bilo koji način dovedeno u pitanje. To je danas u politici velika stvar. A zašto ne gradite s drugim takav odnos? Evo, na primjer, sa Izetbegovićem. Pa, nema ni jednog političara na kojem ja imam nekakav drugačiji pristup. Znači, evo, govorite moji dvojici kolega, sa gospodinom Ivanićem jednako takav karakter odnosa imamo do kraja. Sa gospodinom Izetbegovićem isto tako. S tim da imamo malo problema u pamćenjima, pa onda kod jednog, drugog ili petog imate stvari koje se zaborave, a konkretno kolega Izetbegović zna počesto zaboraviti neke stvari. Što zaboravi? Ono što ste se dogovorili ili... Pa on to čak i ne krije. Na zadnjem sastanku kad smo sjedili u Mostaru na par opaski od drugih kolega, on je rekao, prostite mi, nemojte se ljutiti, ali ja ponekad znam zaboraviti. I mislim da je to ključni problem tog poimanja naših odnosa kroz ove zadnje 3 godine i kao predsjednika stranke i kao članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Evo, održali ste sjednicu predsjedništva posljednju u vašem mandatu na poziciji predsjedavajuće. Kako je to izgledalo? Evo, puno kriza u zadnje vrijeme u Bosni i Hercegovini. Naravno, sve se to reflektira i na odnose u predsjedništvu. Kako je izgledao susret vas i Izetbegovića? S Ivanićem nemate ti problema? Pa nemam ja ni sa gospodinom Izetbegovićem bilo kakvih problema. Stvarno nemam. I jutrošnji naš sastanak, kad smo se pripremali za sjednicu, bio je vrlo tečan s našim suradnicima, gdje smo prošli čitavu sjednicu. U biti je dogovorili, onda formalno dođe sjednica koja je završena također. Danas sve točke se moraju donijeti jednoglasno, ne moraju po zakonu i po našim dokumentima, ali mi donosimo, evo je bilo kako ste kazali, 45. sjednica redovita, imali smo i 98, odnosno 99 izvanrednih sjednica, nijedna nije donešena, na jednoj od tih sjednica nije bila točka dnevnog reda koja je bila u poziciji da se preglasa između 3 člana predsjedništva. Znači, to je već velika stvar i s te strane komunikacija je vrlo dobra, ja bih kazao, na toj razini. A koliko je ona dobra u eteru, u javnosti, u komunikaciji, oko ključnih životnih pitanja. U javnosti izgleda da se nikako ne slažete. Pa evo, to je nešto drugo i to vjerojatno ne ide sredina, odnosno sredina je pozicija otprilike između ta dva stanja. Puno povjerenja i neslaganja, kako vi kažete, možda je ona najrealnija. Pomalo evo neće to nikom prigovarati, jer taj običaj nemamo jednostavno kad radim ovaj posao, ali je činjenica da
počesto se zaborave stvari koje smo dogovorili, a to onda pravi određene probleme. Jel on to namjerno zaboravi, to kako kažete, zaboravi? Teško ću ja to ćete... Ili nešto neće da prenese svojim saradnicima šta ste se dogovorili? Ne znam, teško je to meni komentirati, jer najveći dio naših dogovora ne radi se u četiri oka, uvijek su tu naši suradnici, tako da... Ili suradnici kad su stranke u pitanju, pa mnogo širi krug ljudi ili članovi predsjedništva. Tako da s te strane, ja bih kazao da je to jedan način vođenja politike i način života svakog od nas pojedinačno, i pitanje je krenulo od gospodina Dodika. Znači, pravi razlog zašto je tamo, to izgleda malo drugačije, to međusobno povjerenje, uvažavanje koje postoji, sve razlike koje mi imamo oko ključnih stvari. Ima li problema između Hrvata i Srba u Bosni i Hercegovini? Kako se vi i Dodik slažete, izgleda da je sve u redu. Ja osobno mislim da je naš zadatak da pravimo takve odnose, da eliminiramo bilo kakve prepreke, da imamo normalnu suradnju između predstavnika tri konstitutivna naroda, bilo to Hrvati, Srbi, Bošnjaci, u bilo kom odnosu između. S Dodikom biste mogli biti i kolega u predsjedništvu. Na jesen on je potvrdio kandidaturu. Hoćete li vi? Za sad to nije tema o kojoj ja razmišljam, ali će vrlo brzo biti, jer nama dolazi vrijeme kad ćemo se morati kao stranka i onaj dio što uvezujemo kroz Hrvatski narodni sabor izjasniti. 23. to je krajem idućeg tjedna, imamo sjednicu središnjeg odbora iza koga će krenuti jedna dinamika našeg odnosa prema izborima. Dosta smo bili apsolutno predani ovim aktivnostima euroatlantskog projekta uređenja Bosne i Hercegovine, što nam je bio zadatak i mene u predsjedništvu drugih kolega koji predstavljaju HDZ u izvršnoj zakonodaj vlasti, ali od tog 23. vrlo brzo iza toga možete me tako pitanje postaviti. Dobro, ali znam se, gospodine Čoviću, da ste vi prvi čovjek HDZ, a da se tamo odluke ne mogu donijeti bez vas. Kako vi sada razmišljate o toj kandidaturi? Evo, sad vas pitam. Jeste li vi spremni izaći, evo, na Megdan Željku Komšiću, koji je već potvrdio da će biti kandidat za hrvatskog člana? Daleko je to od bilo kakvi Megdana, bio ja tamo kandidat ili ne bio. Kad sam se prvi put kandidirao 2002. godine, bilo je 8 kandidata. Na izborima prošli put, 14. bilo je 6 kandidata. Što znači, opet će biti 5, 6 ili 10 kandidata među Hrvatima. Kandidat Hrvatske demokratske zajednice će pobijediti na tim izborima, kogoda iz druge strane, a nema tu nikakvi Megdana. Ubijeđeni ste u to? Pa, apsolutno. A zanimljivo je, Komšić je zadnji put kad se kandidirao 2010. osvojio 337.000 glasova, gospodine Čoviću. A vi ste 2014. osvojili 128. E sad, na čemu gradite tu samouvjerenost da ćete pobijediti? Ja govorim o hrvatskom članu predsjedništva koga će birati Hrvati kao konstitutivnog naroda. Legitimno predstavljanje hrvatskog naroda kroz instituciju člana predsjedništva. Dakle, najavljujete tu promjenu to znači, u izbornom zakonu? Pa naravno da bi ona se trebala desiti sukladno odluci Ustavnog suda. Sama činjenica, evo, kazali ste da je neko mogao dobiti 300 ili koliko već tisuća glasova u jednom izbornom ciklusu, jasno govori da su tada 99,9% za gospodina Komšića glasovali Bošnjaci. Dobro, on ne kaže tako, on tvrdi da je i značajan broj Hrvata glasao. To značajno, vjerojatno, je za nekoga i 10-15 Hrvata, kad je ovisi kako je akumulacija okolo, ali ako znate da sve skupa može izaći teoretskih među Hrvatima negdje oko 180 do 190 tisuća ljudi na izbore, iako je tadašnji hrvatski član predsjedništva dobio više od 100 koji je predlagao HDZ, pa drugi kandidati koji su imali isključivo hrvatsku potporu, jasno je šta je dobio gospodin Komšić. Ostalo to se lako provjeri u središnjem izbornom povjerenstvu prema glasačkim mjestima, i mislim da je to nešto s čime mi moramo jednostavno raspraviti. Znači, nije to nikakva utakmica Megdan. Ne obraćamo se uopće istom glasačkom tijelu. Da, ali ja vidim da ste vi ubijeđeni da će izmjene izbornog zakona biti donesene i da Komšić zapravo neće ni biti u prilici da se kandidira. Da, zašto se ne bi on kandidirao? Pa evo, vi kažete da će HDZ-ov čovjek pobijediti. Pa naravno će pobijediti, ali niko ne brani bilo. I vama i mene niko ne brani da se kandidirate kao hrvatski član predsjedništva. To je vaše pravo, sloboda. Zašto bi neko vama uskratio? Zašto bi neko gospodinu Komšiću uskratio pravo da se kandidira? Suština je čiji legitimitet on nosi, koga predstavlja, i odluka Ustavnog suda je upravo osnova je legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda, nedvosmislena je odluka. Kako će se, gospodine Čoviću, izmijeniti izborni zakon? U parlamentarnoj proceduri ili će ga nametnuti visoki predstavnik? Pa imamo još dovoljno vremena za parlamentarnu proceduru. Imate još 2 mjeseca. 2 mjeseca i to je sasvim dostatno. Jutros sam razgovarao sa poslancem Sjedinjenih Američkih Država na njen
zahtjev i mislim da će se u narednih 10 dana morati staviti na stol rješenja koja već dugo kalkuliramo na različite načine i mislim da bi time relaksirali odnose u Bosni i Hercegovini, da omogućimo stvarno se izbori održaju, da se implementira izborni rezultat i da sve ove silne reforme o kojima dugo pričamo, koje neki koče, drugi opet pokušavaju malo optimistično prikazati, konačno krenu. Ja sam uvjeren 110, da li će, vidjet ćemo. Hoće li SDA pristati na to? Jeste pitali Izetbegovića? Ne, ja sam sa gospodinom Izetbegovićem davno se ispričao o izmjenama izbornog zakona i kad smo shvatili da oni imaju taktiku zadržavanja status quo, tad smo mi već, evo sad je godinu dana, krenuli sa jednom idejom da u parlament idemo sa svojim prijedlogom kako bi neke stvari riješili. Nažalost, to je završilo, znate kako je završilo u parlamentarnoj proceduri, prošlo je Dom naroda, nije zastupnički dom i danas imamo evo raspravu gdje pokušavamo kroz međunarodni čimbenik u Bosni i Hercegovini doći do onog broja glasova koji će biti dovoljan za zastupničko domu. Dom naroda nije sporan da zastupničko domu dobije. Optimista je vaše drugo ime, gospodine Čović. Evo i ovdje ste optimista da će to biti u redu, da će izborni zakon biti promijenjen onako kako traži HDZ ili? Ne, onako kako traži odluka Ustavnog suda. Legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda na svim razinama, na svim administrativnim razinama vlasti. A to vam je i predsjedništvo, to je Dom naroda. Zašto je, gospodine Čoviću, Ljubić i odluka Ustavnog suda na koju se pozivate sada kad govorite to važnija. Zašto je Ljubić važniji od Sejdić-Finci? I kako su najednom svi zaboravili na provedbu odluke Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Sejdić-Finci? Koja, da podsjetimo gledatelje, traži zapravo da se svima u Bosni i Hercegovini omogući da budu birani. Da se mogu birati, da se mogu kandidirati. To je naravno nešto što ćemo mi morati provesti. Koliko će nam trebati vremena? Zajedno sa ovom odlukom Ljubić? Pa ne, Ljubić, to je nemoguće ili zajedno provesti, znači jer odluka Ustavnog suda je moguća da se provede kroz izmjene izbornog zakona. Odluke suda u Strasburu evidentno traže dublje zahvate i traže intervencije na Ustav Bosne i Hercegovine. Tu dvotrećinsku većinu mi već odavno nemamo. Zanimljivo je, gledam vas, kako ste sigurni i kako. Dakle, ne mogu da vas isprovociram da dobijem od vas nešto. Onda bi ja bio političarka, vi to mogli baš tako. Što, evo, u prošloj emisiji sam dobio od gospodina Izetbegovića, lako se iznervirao. Vi tako samouvjereno govorite, jesu li Hrvati povlašteni u ovoj zemlji? Dao Bog da jesu, vjerojatno da ne bi bilo nikakve potrebe da se ja bavim politikom ili bi bavio se s neke druge političke pozicije i platforme. Ovako, dok su god apsolutno ustavno na jednako pravni, dok Ustavni sud mora van snage stavljati odredbe izbornog zakona zbog toga da bi se osiguralo legitimno predstavljanje tri konstitutivna naroda, neću moći nikako prihvatiti činjenicu da je hrvatski narod jednakopravan. Dok god mi nismo u stanju kroz javni RTV sustav imati kanal na hrvatskom jeziku, a vidjeli ste prije 15 dana referendum u Švicarskoj, građani se izjašnjavaju hoće li u javnom sektoru biti plaćana od strane građana, a onaj porez ili renta za javni RTV na 4 jezika. Pazite, to je jedna Švicarska. Mi nismo u stanju dobiti u javnom RTV servisu ono što nam treba kao kanal na hrvatskom jeziku. I ne samo to, kad to pokrenemo kao pitanje, onda drugi narodu proglasi vitalni nacionalni interes oko toga. To su stvari koje ćemo morati riješiti. Pitao sam vas ovo, da li su Hrvati povlašteni s obzirom na sigurnost koju imate da će proći ova odluka Ustavnog suda i da će biti implementirana i uvrštena u izmjene izbornog zakona, zato što godinama HDZ-a i vi govorite da su Hrvati ovdje ugroženi. Evo, monsignor Franjo Topić, predsjednik Hrvatskog kulturnog društva Napredak, rekao je da je Hrvatima u Bosni i Hercegovini bolje nego ostalim i da im je čak bolje nego Hrvatima u Austriji, na primjer. Moguće, ali zašto bi se upoređivao s Hrvatom u Austriji? U Austriji je Hrvat građanin ili grupa građana, ne mogu dobaciti do nacionalne manjine. U Bosni i Hercegovini su Hrvati konstitutivni narod. Kome to ne leži, on će morati mijenjati svoj pogled na Bosnu i Hercegovinu, pa i referendumsko pitanje koje je vrlo jasno definirano. Bacit će pogled i na zadnji popis stanovništva gdje se vrlo precizno definira koliko je jednog, drugog ili trećeg konstitutivnog naroda. Vidjeli ste, brojka je došla da je 96%. Svi drugi i Romi na koje se pozivamo kroz, da ne povrijedim, gospodina Sejdića ili Židovi, da ne povrijedim gospodina Fincija ili druge manjine, albanske, makedonske i tako dalje. Svi oni koji se nisu htjeli uopće izjašnjavati kao predstavnici konstitutivnih naroda su na razini oko 4% u Bosni i Hercegovini. Hrvata je nas 15,4%, mislim da nas u postupcima danas ima i više sve ove odlaske, jer je broj apsolutno iznosu značajno pao broja stanovnika i kome danas smeta da je Hrvat u Bosni i Hercegovini u težnji da ostvari svoju jednakopravnost, ja sam zabrinut za njega. Ako se provedu odluke
evo konkretno odluka Ljubić i ugradi u izborni zakon na način na koji vi sad to kažete. Da li to znači da nikada u ovoj zemlji Rom, Jevrej, Bosanac neće moći postati članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine? Ovako je Bosni i Hercegovini teško, jer u ovoj Bosni i Hercegovini aneks 4 dio Dejtonskog mirovinskog sporazuma ili naš ustav Bosne i Hercegovine vrlo precizno definira poziciju hrvatskog člana predsjedništva, bošnjačkog člana predsjedništva, srpskog člana predsjedništva ili člana predsjedništva iz Republike Srpske. To je ustavno definirano. Da li se to nekom sviđa ili ne sviđa, ali smo to uspjeli ostvariti kroz jedan ukupan proces da bi zaustavili rat. Ja sam duboko uvjeren za neko razumno vrijeme kad mi postanemo članice Europske unije, kada otvorimo mnoge druge demokratske procese u Bosni i Hercegovini, da će to biti trivijalno pitanje. Pitanje da li ćemo uopće tada imati ovakvu organizaciju, nositelja izvršne vlasti, prepoznate ustavno na ovakav način. Ali u ovom trenutku to je tako. To je Dayton, on je u ovom trenutku nepromjenjiv i dok ne bude drugačije, mi ćemo imati hrvatskog, bošnjačkog i srpskog člana predsjedništva. Znači prvo presuda Ljubić, pa onda nekada kad Bosna i Hercegovina postane članica Europske unije, provedba presuda Europskog suda. Nisam ja taj koji određuje dinamiku. Znači, mi smo trebali ispoštovati sve odluke suda u Strasburu, koliko god da ih ima i koliko god da ih će i biti u budućem vremenu. Što znači, s te strane mi moramo naći načina kako ćemo svakom osigurati mogućnost da participira u političkom životu. A da li će biti mogućnost da bude stvarno izabran jedan, drugi, peti predstavnik, to je sad nešto sasvim drugo. Evo, Izetbegović kaže da tražite zapravo nemoguću stvar, gospodine Čoviću, potpuno poništenje onoga što je građanski princip, zauvijek zaboraviti presude Sejdić, Finci, Pilav, Zornić i ostale, staviti u stranu i napraviti izbornog tijela gdje Hrvati biraju Hrvate. Evo, citiram sad. Ne, Bošnjaci biraju Bošnjake. Zašto Hrvati, Hrvati? Zašto uopće pričamo o Hrvatima? Pričamo o Bošnjacima. E, dobro, tu sam vas čekao. Ovo što tražite vi, da li to znači da u buduće samo predstavnik HDZ-a može postati član predsjedništva? A zašto HDZ-a? Zašto ne bi bio koji član ovog društva u ime hrvatskog naroda se kandidirao? Može li neki Ante iz naše stranke postati član predsjedništva Bosne i Hercegovine? To je pitanje. Fino, pa da glasuje za nje hrvatski narod. Zašto? A zašto mišljate s HDZ-om, s HNS-om i bilo kojom političkom strankom? Bilo koji Ante, ako se kandidira i dobije po prilici 100 ili 110, 20 tisuća hrvatskih glasova, je hrvatski član predsjedništva. Jer ne možemo niko drugi biti u konkurenciji. I tu nema zapreke uopće. I onda neki ismet može biti samo iz SDA, da bi postao član predsjedništva. Pa to je vaša želja, onaj, da na taj način otvorite pitanje, ali mislim da je... Ne, nije to moja želja, tako predstavljaju građanske stranke, da ukoliko sad prođe ovaj model, da će se ukinuti bilo kakva mogućnost da neko iz građanskih stranaka postane član predsjedništva. Zašto ne bi mogao neko biti iz SDP-a dobar Hrvat i da Hrvati glasuju za njega? Suština je samo da dominantno Hrvati glasuju za njega. Kao što u Republici Srpskoj dominantno Srbi glasuju za predstavnika iz Srbije, iz Republike Srpske, odnosno srpskog člana predsjedništva. Do jedne mjere se miješaju i drugi glasovi koji će to sve odvagati, ali je dominantno predstavnik konstitutivna legitimitetima srpskog naroda. Bilo koji predstavnik Bošnjaka ima legitimitet Bošnjaka iz federacije, jer je takva struktura federacije. Ako iz koje će stranke biti, hoće li pogoditi program glasačkom tijelu, to je nešto drugo. Pa ja vas uvjeravam, kad bi se ovo promijenilo, HDZ bi izgubio svoju stožernost u vođenju politike, jer bi bila dozvoljena jedna prava utakmica na političkom tržištu. Sasvim bi se jedno bilo ko predvodi političke opcije. Ovo je malo drugačije u odnosu na ranije izjave, gospodine Čoviću, ne samo vas, nego i drugih predstavnika HDZ-a, da su pravi Hrvati samo u HDZ-u. Ma to vam je neko podvalio. Zašto bi dobar Hrvat bio samo u HDZ-u? A ne vidim za to razloga. Znači, može dobar Hrvat biti u našoj stranci? Zašto ne bi bio? U svakoj stranci suština je legitimiteta predstavljanja i suština je odluke Ustavnog suda. Legitimno predstavljanje tri konstitutivna naroda. Hrvata, Bošnjaka i Srba. E, da pojasnimo šta znači to legitimno predstavljanje. Ili vama normalno, gospodine Čović, da Hrvat iz Sarajeva i Hrvat iz Tuzle nemaju ista prava kao Hrvat iz Širokog Brijega, na primjer, i Hrvat iz Viteza? Pa naravno da nije. Kako će to biti dobro? I sad mi recite jedan razlog. Zašto Hrvat u Sarajevu ne može biti direktor javnog poduzeća u Sarajevu? Zašto Hrvat iz Tuzle ne može biti direktor bilo koje tvornice javnog poduzeća u Tuzli? Zašto ne može biti dio, ne znam, sustava sveučilišta, obrazovanja, zdravstvenog sustava kao javnog sektora u Tuzli? Zašto to ne može biti? Zato se ja i zalažem. Da. Upravo, jer je to nedopustivo, ali ne može biti. Nađite jednog direktora Hrvata u Sarajevu, evo gdje nema utjecaja nikakav HDZ.
jer je pozicija realno politička kakva je, apsolutno nikakvog utjecaja nema. Nađete jedan primjer u zadnjih 10 godina gdje je Hrvat, bez obzira koje, iz koje stranke, nekakav čimbenik u javnom sektoru u ovoj županiji, u ovom gradu ili prešto odmah u Tuzlu kao županiju ili Tuzlu kao grad. Pitao sam vas ovo za Hrvate iz Hercegovine i Bosne zato što Hrvatsko narodno vijeće upravo optužuje HDZ da je podijelilo Hrvate na bosanske i hercegovačke. Pa to bi neko želio. Ja ne znam ko je to, koja institucija o kojoj vi govorite. Hrvatsko narodno vijeće, vladina organizacija sa sjedištem u Sarajevu. Pretpostavljam da oni imaju dovoljno potpore Hrvata da bi se mogli tako predstavljati. I to nije moje uskraćivanje. Znači, oni će se morati izboriti za svoj život na političkoj sceni. Pazite ovako, sad kad vam ja počeo nabrajati vijeće ministara, imamo 3 ministra i 3 zamjenika. Ko su ministri u vijeću? Ministar im je Hrvata. Ministrica Pendeš iz Novog Travnika ili iz Nove Bile, sasvim svejedno iz Viteza. Ministar pravde iz Rame, ministar financija iz Čitluka, Vjekoslav Bevanda, zamjenik ministra prometa Saša Dalepagić iz Mostara, zamjenik ministra sigurnosti Mijo Krešić iz Tuzle i ne znam kom je još ostao od zamjenika ministara. Znači, ne postoji mogućnost čak da su iz jedne sredine bilo koje ljudi. Uzmite Dom naroda, imate 4 predstavnika u Domu naroda. Pogledajte ko su te osobe po imenu i prezmenu i odakle su. I odakle su. Hoće li moći i dalje biti izabrane osobe iz Sarajeva, iz Tuzle? Znate zašto vas to pitam? Znate vi vrlo dobro. Zato što u radnom materijalu koji je nedavno otkriven, radnom materijalu Centralne izborne komisije, koji je dosta blizak prijedlogu HDZ-a, stoji da, na primjer, iz Sarajeva, u kojem živi 17.000 Hrvata, ili Tuzlanskog kantona, u kojem ima 23.000 Hrvata, neće biti nijednog delegata u Domu naroda. Samo da završim. A da, na primjer, iz Srednjobosanskog kantona, u kojem živi 146.000 Bošnjaka i 97.000 Hrvata, u Dom naroda ide jedan Bošnjak i 4. Ne, to sve znam što vi pričate. De. Sad mi recite mi koliko danas iz Tuzla ima Hrvata u Domu naroda? Nijedan. Pa vi znate. Pa nema ni jedan. Znate radi čega? Radi čega? Pa nas nema tamo, ne možemo izborni prag preći. Koliko iz Goražda danas ima Hrvata u Domu naroda? Dobro, u Tuzli 23.000, pa ne može se izborni prag, ne može se izborni prag preći, naravno. Evo, rekao sam vam sad da imamo zamjenika ministra sigurnosti upravo iz Tuzle. Na razini države nama to nije prepreka, jer tada mi pravimo listu za Dom naroda. Prepreka je kad je u pitanju izborna baza, županija. Vi iz Bihaća ne možete nikog od Hrvata izabrati da pređe u Dom naroda. Iz Tuzle, iz Goražda, iz Sarajeva. Kad bi svi Hrvati se udružili u Sarajevo, ne možete izborni prag preći. To morate razumijeti. To je jednostavno tako. Nažalost, to je tako. I mi sad ne dozvoljavamo da drugi biraju Hrvate. Jer ako bi drugi birali Hrvate u Dom naroda, to je to legitimno predstavljanje iz Sarajeva, iz Goražda, iz Tuzle, iz Bihaća. Znate šta bi se desilo? Pa Bošnjaci bi izabrali 5 do 6 Hrvata u Domu naroda. Bošnjaci bi izabrali više od pola Srba u Domu naroda Federacije. Bošnjaci bi birali sve ostale i izabrali naravno sve Bošnjake. Imali bi 80% strukture Doma naroda Federacije. E, to je nešto što ne odgovara odluci Ustavnog suda o legitimno predstavljanju konstitutivnog naroda. Kako naći rješenje za to da bi te brojke bile... Da. Toliko šta je kompromis na koji ste vi spremni pristati, gospodine Čović? Evo, Željko Komšić kaže da ako je već to ovako, kako vi tražite, da onda treba umanjiti značaj Doma naroda i ono zašto je on odgovoran i svesti ga na zaštitu vitalnog nacionalnog interesa. Dom naroda i njegova uloga je definirana Ustavom. I s te strane, mi smo jednom prihvatili kroz travanski paket, ja osobno, da prihvatimo neke preinake u funkcioniranju države, u funkciji Europske unije, razvoja, reformi i tako dalje. Tad nije prošlo. Nedostajala su neka 2 glasa u tom vremenu za 2/3 većinu. Danas za to ne postoje nikakvi preduvjeti. Hoće li se opet nekad preduvjeti pojaviti našim ulaskom u Europsku uniju? Ja vjerujem da hoće. Ali u ovom trenutku danas, ako i mene pitate, ustavna definicija predsjedništva je kakva je, Doma naroda kakva je kao dvodomnog parlamenta, jednako tako zastupničkog doma, i tu u ovom trenutku izborno zakonodavstvo se mora prilagoditi tim odredbama Ustava, odnosno odlukama Ustavnog suda. Vi se naravno borite, je li, kao Hrvatska demokratska zajednica za pravo Hrvata, ali Bošnjaci, posebno oni iz građanskih stranaka, kažu da je cilj ovakve hrvatske politike zapravo getoizacija Bošnjaka. Zatvaranje Bošnjaka u to neku kao da neko ogradu, kaže da je u ratu ograđivanje Bošnjaka ovdje i zatvorio u geto Bošnjake u središnjoj Bosni. Otprilike vam to na toj razini korespondira sa stajalištem. I to sam slušao kako su Hrvati središnje Bosne getoizirali Bošnjake u središnjoj Bosni.
kao da nisu tamo Hrvati bili u okruženju, nego neko drugi. Volio bi razumjeti riječ getoizacije od strane onih koji danas imaju 15,5% strukture stanovništva ove države. Ili u ovoj federaciji Bosne i Hercegovine, u Republici Srpskoj 95% je Srba, dominantna većina. Ovdje jednako tako na razini 70 i nešto posto Bošnjaka. Pokušajte mi samo kazati praktičan način kako će neko getoizirati vas ili mene kao Bošnjake od strane malobrojnijeg naroda. Apsolutno je prohvatljivo. Ali kako ćete provesti ovo, gospodine Čovjeviću, ako Bošnjaci nisu za to? To je nešto drugo. Da li se jedan narod želi odreći luksuza ili prava da drugom narodu bira predstavnike, to je nešto sasvim drugo. U ovom trenutku to ključna bošnjačka stranka ne želi. To je jasno kao dan i mi smo se i borili do sada da bi došlo do promjena koje će pratiti odluke Ustavnog suda. Biće još odluka Ustavnog suda, biće još apelacija ovog tipa gdje će se morati osigurati legitimno predstavljanje. To je Bosna i Hercegovina. Ako u njoj nisu Bošnjaci, Srbi i Hrvati na svakom dijelu Bosne i Hercegovine jednakopravno i svi drugi koji žive zajedno s nama ovdje, to neće funkcionirati kao država. U prošloj emisiji Izetbegović je kazao, lider te dominantne bošnjačke stranke o kojoj govorite, da on vas razumije da zapravo treba pomoći Hrvatima, ali kaže da zapravo se vi bojite dešavanja, iseljavanja Hrvata i da želite sačuvati supstancu time što se Hrvati grupišu u Hercegovini. Je li to tačno? To je besmisleno. Pa vidjeli ste ove brojke. Pa više Hrvata danas žive u središnjoj Bosni nego u Hercegovini. Po brojima, po zvaničnoj statistici, nije to nikakva izmišljotina. Malo prije s tim brojkama išli, malo pogledajte i bolje, pa ćete vidjeti da to ne odgovara stvarno istine. Ne treba nama pomagati ni gospodina Izetbegović, ni bilo ko drugi. Mi svoja prava moramo crpiti isključivo iz Ustava Bosne i Hercegovine. E to je onda moja domovina Bosna i Hercegovine. Bude li meni ili vama neko davao, nema od toga sreće. Jednog dana će se umoriti od davanja ili će se zastati takvog jednog čina i to je ovo sadašnje stanje. Onda će pokušati opet u ime vas birati u predsjedništvu, u Dom naroda, kroz neke druge institucije. Znači, hrvatskom narodu, apsolutno, niti ja imam bilo kakvog straha. Oni koji su taktizirali prije 20 godina kako će nestati s ovog prostora Hrvata i nekih drugih, kako je neki drugi narod brojniji, pa demografska mu je slika drugačija. Danas gleda malo drugačije na pogubnost demografskih kretanja u zadnjih 5-6 godina u Bosni i Hercegovini. Da, objavljeno je nedavno. Mnogo više odlaze Bošnjaci, Srbi i apsolutno relativno izlaze nego Hrvati. A svi odlaze, to je katastrofa. Ali nedavno je objavljen podatak, gospodine Čoviću, da ukoliko Hrvati nastave iseljavati iz Bosni i Hercegovine, kao što su prošle godine kada je otišlo 13.650 Hrvata, da zapravo ovog naroda u Bosni i Hercegovini za 27 godina neće biti. Da, neće nas biti ni nas, ni Bosne i Hercegovine, ni Bošnjaka, ni Srba, ni Hrvatske, ni Srbije, jer je pokret 20 i više miliona ljudi u dijelu većine Europe se napravio ka nekom razvijenom svijetu ili kako to nazvati sada. I kako zaustaviti ljude ovdje, gospodine Čoviću? Osjećate li se vi, evo, kao dio vlasti, kao lider jedne od vladajućih stranaka na svim nivoima vlasti ovdje, osim u Republici Srpskoj, odgovornim, imalo zato što ljudi odlaze, je li vas stid kad uđete među narod i čujete šta su suštinski problemi ljudi? Prvo, ja svaki dan pričam s tim ljudima. Ja ću posle ove emisije biti također u Širokom Brijegu pričati sa ljudima o problemima, o životnim problemima ljudi, bez obzira iz koje strukture socijalne dolaze. Znači, ne trebam ja dolaziti negdje nakon godinu, dvije dana pa da bi čuo šta ljudi misle. Ja sam jedan od onih koji je svaki dan u drugom mjestu u Bosni i Hercegovini. I to je zanimljivo u vezi svaki dan. Vi se ne smirujete. Pa, naravno. Želim biti među ljudima, želim čuti šta ljudi misle, želim pokušati udovoljiti tim zahtjevima ili prepoznati šta je stvarni problem kad je to pomjeranje naroda u pitanju. Odgovornost ima, sukladno ovlastima koje imate i koje crpite kroz supstancu politike koju vodite, bez obzira izvršna zakonodavna vlast koja je razna u pitanju. Znači, utoliko znam da su mnoge stvari mogli biti bolje, znam da smo reforme mogli vratiti mnogo kvalitetnije, znam da smo mogli biti danas članica Evropske unije, a ne da budem mister optimist zato što kažem da ćemo dobiti kandidatski status, ne znam, krajem 17. ili sad govorim krajem 18. sutra ne znam. Dobro, pomjerali ste stalno te date. Pa naravno, jer imate kočničare koji će sve učiniti da Bosna i Hercegovina stoji na svom mjestu. I oko izbornog zakona, ali isto tako je oko evropskog puta. Ali ćemo biti u Evropskoj uniji do 2025. Koliko god to neki koči. I to ste neki dan rekli, to je zanimljivo. Da Bosna i Hercegovina može stići Srbiju i Crnu Goru na tom putu, ali ponavljate sada kako? Jednostavno, samo radite. Samo radite, uzmite reformske aktivnosti. Ali šta radite, gospodine Čović, evo kad je blokada, već je scena? Uzmite ovo što smo trebali uraditi prošle godine. Ko nas spriječuje da upitnik predam u petom mjesecu prošle godine, a ne u drugom ove godine? Ko? A ko nas je spriječio? Niko, do nas je. Kad mi kažete kako fino, samo uzmite popunite upitnik.
Ali smo učinili sve 7-8 mjeseci da pokažemo kako mehanizam koordinacije ne funkcionira. Pa kad smo shvatili da to više ne pali, da niko nam zbog tog ne možete optužiti, onda smo na kraju morali dati odgovor na upitnik i onda odjednom, pazite, mijenja se naša loga u strategiji proširenja Europske unije. Dolazi vam gospodin Hahn, gospođa Mogherini u Sarajevo. Eto, nije se desilo da je ušla baš u dvoranu jer je avion sletio zbog onih vremenskih uvjeta kako su bili. Gospodin Juncker. A to su nam sve govorili, Dragane, dajte, završite to, doćemo u 10. 11. mjesecu, uzeti, vi ste kandidati. Znači, mi moramo početi vjerovati u svoju državu i početi raditi za nju, to je osnova. Postoji li većina, gospodine Čović, evo na državnom i federalnom nivou u ovoj zemlji za donošenje odluka? A treba ih donijeti mnogo da bi se nastavio taj evropski put? Danas ne. Danas ona postoji od slučaja do slučaja. Akcize, vidjeli ste da je bila jedna potpuno druga većina od onog što se zove parlamentarna većina u Bosni i Hercegovini. Dobro, ali za akcize je bio strašan pritisak međunarodnih predstavnika. Ali opet, srpske stranke koje su vlast na razini Bosne i Hercegovine nisu glasovali za to. Gdje nam je većina? Dakle, ima li većine na nivou države? Ne, apsolutno nema. Na razini federacije, na razini države. To je tako. To je stanje koje ima već, hajmo, bar reći godinu dana da je u takvom otprilike odnosu. I federalnom parlamentu u oba doma, jednako tako u državnom parlamentu. Hoće li biti blokade nakon izbora? Pa mislim da neće, da ćemo mi izbore održati i da ćemo, tad je cilj što prije napraviti vlast, da možemo uhvatiti ovaj korak o kojem sad pričamo. Dakle, neće ljudi džaba izlaziti na izbore kako se prijeti ovih dana, da zapravo ako se budu izbori održali po starom izbornom izbori zakonu, se ne mogu da i neće po starom izbornom zakonu jer neki članci ne postoje. Znači, morat će se dopuniti kao tako, inače kako ćete držati. Ustavni sud je isto kao za Mostar kazao i oko drugih stvari na razini države da neke stvari su ništavne zato što ne odgovaraju, nisu u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine su 4 i oko toga se vrlo, to je ovo što ja govorim o legitimnom predstavljanju. I ne vidim nijednog razloga zašto bi se neko uvjeravao. To jednostavno treba će provesti, to je tako. Šta je s tim Mostarom, gospodine Čović? Evo u par rečenica da objasnite meni i publici. Zašto ljudi dole ne glasaju ovoliko godina? Zašto je dole vlast praktično never ending? Pa dobro, vlast imamo kako imamo. Vijeće nemamo već i dugo vremena. Isti se slučaj tehnički desio. Ustavni sud donio odluku, stavio van snage neke prelazne aranžmane visokog predstavnika. Slične aranžmane i sastavio. I to su aranžmane visokog predstavnika iz tamo od početka 2001. i 2. godine kao takve. I nikad posle toga nismo imali dovoljno snage da promijenimo te odluke. I tada i danas ja govorim jedno to isto. Ponudili smo, ja mislim, 10 različitih koncepcija, modela kako možemo popuniti Gradsko vijeće grada Mostara da se normalno organizira izbor. Zašto s druge strane nismo imali partnere da se tako nešto desi, ne znam. SDA? Pa, dominantno SDA. Idemo na kratku pauzu. Evo nas nazad u presingu, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, lider HDZ-a i predsjednik Hrvatskog narodnog sabora Dragan Čović večeras s nama. Milorad Dodik je nedavno dao saglasnost Hrvatima za treći entitet. Vi kažete da je hrvatski entitet realna mogućnost i Izetbegović kaže ne može bez rata. Ne vidim ja uopće potrebe da mi danas na taj način komuniciramo unutar političkog spektra. Hrvatski narod će ostvariti svoju jednakopravnost ili za 3 mjeseca ili za 3 godine. Sasvim je svejedno koji oblik transformiranja će ovih odnosa u federaciji biti od ove jedne skupe, neracionalne dijela države kao federacije. Je li to entitet novi? Ne mora to biti, to može biti bilo kakva federalna jedinica u kojoj će se ostvariti punina ove jednakopravnosti o kojoj ja govorim. Zašto ne biste uzeli malo Republike Srpske za taj entitet, gospodine Čović? Zašto? Zašto uopće otvaramo pitanje granica? Zato što, evo, Hrvatska stranka prava danas je uputila saopćenje gospodine Čoviću kojem kaže da Hrvati nestaju iz Republike Srpske, da ih treba zaštititi i da je biskup Franjo Komarica zapravo jedini na toj liniji odbrane Hrvata u Republici Srpskoj. Jeste ikada sa Dodikom pričali o toj mogućnosti? Bezbroj puta smo razgovarali o tome kako pomoći da Hrvati ostaju u Republici Srpskoj, da se vraćaju u Republici Srpskoj. I gospodin Dodik je jedan od onih koji je vidno pomogao u tome zadnjih bar 10 godina.
Činjenica da smo u to vremenu napravili neki 6 do 7 tisuća stambenih objekata Hrvata koji se trebali vratiti, pa se djelimično i vratili. I sada imamo plan otprilike 5 tisuća objekata koji radimo zajedno kroz institucije Bosne i Hercegovine i prije svega Republike Hrvatske. To je nešto što mi radimo. A da Hrvati odlaze iz Hercegovine, pa tako iz Republike Srpske, tako iz Tuzle, tako iz Sarajeva, odlaze. To su činjenice, o tome smo malo prije. Niste mi odgovorili na pitanje. Znate dobro šta sam želio da dobijem od vas. Dakle, zašto u tu buduću jedinicu, eto federalnu, o kojoj govorite već duže vrijeme, ne biste uključili dio Republike Srpske u kojoj žive Hrvati? Ali suština je da ja ne crtam nikakve karte. I kad ja govorim o izbornim jedinicama, kad govorim o reorganizaciji države da mora biti učinkovita, s druge strane se odmah pojavi jedan vrlo jasan stav, jedan ga opet crta neke karte. O kojim kartama vi pričate uopće? O kojim granicama vi pričate? Ja vas pitam samo ono što je u javnoj sferi rečeno iz usta lidera građanskih stranaka. Mi imamo isključivo vanjske granice Bosne i Hercegovine koje moramo utvrditi pregovorima s Hrvatskom i sa Srbijom, Crnogorom smo to završili. Ono što je UN postavio i to treba izdogovarati. Unutarnje granice ne postoje kao takve. Znači, unutarnje granice služe samo da bi se na neki način riješilo pitanje administrativnog funkcioniranja. Da li je neka općinska ili gradska granica, ne znam, šira, uža, da li je neka županija veća, manja. Recite mi kakva je razlika između županije Sarajevske i recimo dotiče se sa Tuzlanskom, Goraždanskom, Zeničkom ili ovo dole. Čemu je razlika da je ona 100 metara lijevo desno? Nikakva. Dobro, recite mi konkretno, gospodine Čoviću, da li će ove izmjene izbornog zakona dovesti do formiranja hrvatskog entiteta u Bosni? Ne, zašto bi? Neće. Apsolutno, to ne, jedno s drugim nema ne baš nikakve veze. Dobro, pitam vas to zato što hoću da razjasnimo, jer se narod plaši da će se to desiti. Dobar neprijatelj ove države i ovog naroda može na taj način razmišljati uopće. Uvrijedili ste, gospodine Čoviću, mnoge izjavom da bi građanska država, prije svega ljude iz građanskih stranaka, ali i ostale, da bi građanska država bila jednaka bošnjačkoj unitarnoj državi, a što bi u teoretskom smislu značilo islamsku državu. Imate li potrebu, niste nakon toga imali TV intervju, hoću sad da vas pitam, imate li potrebu da se ispričate ljudima koji su se našli uvrijeđeni time? Prvo, svi oni koji su kalkulirali s riječima kalifat su podvalili javnosti u Bosni i Hercegovini, ja nikakve potrebe nemam to demantirati. To kad je gospodin Izetbegović rekao, tad je opet izgubio pamćenje ili je nešto loše vidio. Niste rekli kalifat, ali ste rekli islamska država? Sasvim svejedno. Nijedno ni drugo ja tada nisam rekao na način kako je to prezentirano u ovoj javnosti. Mi smo raspravljali u duhu, evo kako vi sad otvarate to pitanje, je li moguća građanska država Bosna i Hercegovina. Sad govorite o sastanku u Briselu. Da, govorim o sastanku u Briselu koji je trajao 4-5 sati gdje je bilo bar 10 sugovornika za stolom. I kako je moguće da jedan sugovornik čuje nešto tako i niko drugi. I pazite, to onda postaje tema ovdje, svi o tom pričaju. Dobro, ali vi ste, gospodine Čoviću, nakon toga u Zagrebu rekli. Pa sad ću vam ponovo kazati. U duhu vašeg pitanja, je li ova država moguća kao građanska, za mene apsolutno nije moguća kao građanska. Jer upravo imate odluke sad ustavnih tijela, one koji štite Ustav Bosne i Ustavnog suda, da imate legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda. Pazite, nije samo to. Tamo vam u izričaju ove odluke, u obrazloženju, vrlo precizno se kaže federacija, ne federacija kantona, ili županija, nego federacija konstitutivnih naroda. Ko želi to zanijekati? Pa taj najgrublje je ono referendumsko pitanje koje mi obilježavamo kroz prvi ili 29. drugi ili prvi ili treći ovdje kao dan neovisnosti negira do kraja. I tamo smo govorili o jednakosti Bošnjaka, Hrvata, Srba i svih drugih. Ili da li je tvrdite da bi zapravo građanska država značila islamsku državu? Kada vam to nacionalna stranka, kakav je SDA, kad se svjesno odreke nacionalnog, pa ste svjesno se odriče bošnjačkog, muslimanskog, u prilog građanskom, na što vama to aludira? O jednoj potrebi da statistiku prepoznatu kroz zadnji popis stanovništva iz 13. godine, gdje je prilike Bošnjaka 50% u ovoj državi, čitavu državu transformira u tom pravcu. Naravno da je to apsolutno neprihvatljivo. Kao forma, kao oblik, kao norma u smislu organiziranja države. I jasno i kud to vodi. Samo slijepac to ne vidi. I dobro je da postoji neko ko će o tome na jedan racionalan, normalan način, ne da vrijeđa bilo koga. Jer kad ja ovo govorim, ja ne vrijeđam sad ni jednog Bošnjaka, ni jednog Srba, ni jednog onih koji se ne želi predstaviti kao predstavnik. Našto se ljudi uvrijeđeni kao eto, zašto? Svi su za islamsku državu, ne, koji su za građansku. Ne, zašto? A tako su i bosanski Franjevci postali unitaristi. Ne, kako se to desilo, gospodine? Većina bošnjačkih Franjevaca vam je danas, bar one koji bosanski. Ja znam, nisu bosanski, hercegovački razmišlja na sličan način kako ja razmišljam. Naravno ima oni koji drugačije razmišljaju. To je njihovo pravo, to je sloboda, to je država Bosna i Hercegovina.
To je ta građanska sloboda da vi možete kazati što želite. Bitno je da ono oduzmate meni prava sa pozicije koju vi iznosite u javnosti, koju upražnjavate kao vašu političku potrebu. S te strane ja nemam nikakvih problema. Znači, ako ja vam mogu na jedan miran način kazati kakva opasnost dolazi iza toga, ako podcijenim ovo, onda bojim se da bi ja bio vrlo naivan političar, da ne volim ovu državu, pa valjda je logičnije da u javnoj raspravi, u eteru ovako to ljudima kažete, stanite malo, ima opasnost iza toga. Sutra je moguće da promijenite potpuno način života ovdje, ponašanja ovdje, zbog toga što je to hir ili taktika neke većine ovdje. Dominantne bošnjačke većine, čija je politička platforma nacionalna, a ne građanska. Dobro, ovo konkretno govore građanske stranke, gospodine Čović, ja što sam vas ja pitao, a ne SDA. Ja razumijem većinu stavova građanskih stranaka u Bosni i Hercegovini, većinu ih. I ti ljudi su se našli uvrijeđeni vašim stavom, da su oni za islamsku državu. Nikad moj stav nije bio upućen u tom pravcu. Neko ga je samo malo transformirao da izgleda tako da bi se dejstvo proizvelo kako se želilo tad proizvesti. Neko antibošnjačko dejstvo ili neko antigrađansko dejstvo prema evo riječima Dragana Čovića. Nema to veze. Kako su Bošnjaci, Hrvati, gospodine Čović, oko za jedno kratko vrijeme od partnera praktično postali, eto da ne kažem, neprijatelji. Tako. Ali eto, bar sudeći po sastancima vas, političkih predstavnika, izgleda da se ni o čemu ne možete dogovoriti. To je nešto drugo, ali zašto bi bili neprijatelji? Ja mislim kakvi smo partneri bili prije 10 ili 15 godina i danas smo. Pokušavamo naći rješenja kojima ćemo zadovoljiti neke svoje političke potrebe. I kolektivne i pojedinačne u Bosni i Hercegovini. Svako sa svoje političke potrebe. Što Bošnjaci i Hrvati trebaju učiniti jedni drugima da bi se razumili? Treba jednostavno mnogo, mnogo više povjerenja od onog koji imamo danas. Tamo gdje je Hrvat brojniji da razumije one malo brojnije, bez obzira što Bošnjaci ili Srbi. Isto tako, gdje su Bošnjaci brojniji, morat će preuzeti odgovornost za ovu državu malo više nego što je preuzmaju. Ne smiju napraviti grešku kako se napravili prije 25 godina od strane brojnijeg naroda u ex-državi. Ponekad bojim se da to podcjenjuju. I onda to bože kažu, nismo jaki, ne možemo dignuti 300 kila i tako dalje. To su izričaj neki mojih kolega. Znači, morat će se početi baviti tom gimnastikom, imati snage odlučivanja, donošenja odluka u interesu Bosne i Hercegovine. Hoće li Srbi sad biti konstitutivni u kantonima? Zašto ne bilo u svakom dijelu Bosne? Pa nisu do sada. Je usvojena inicijativa nedavno u parlamentu da postanu konstitutivni, a zanimljivo je da je Dodikov SNSD glasao protiv. Pa naravno, to je dio političkih igara. Sve stavite u kontekst vremena kad se to kaže i od koga se kaže. Nema ni jednog razloga da bilo ko od nas, prije svega predstavnika tri konstitutivna, nije konstitutivan na svakom dijeliću Bosne i Hercegovine. Bez obzira je li to neka od županija, je li to Republika Srpska ili će to federacija kao cjelina. I s te strane nemate problema. Druga je stvar što želimo politizirati ta pitanja i stavimo ju u kontekst nekog trenutka i onda na tome hoćemo neki poen da pridobijemo funkciji izborne kampanje. A pogledajte vi kad je krenula izborna kampanja u Bosni i Hercegovini. Evo, godinu dana imate kandidate za članove predsjedništva. Jedino vama smeta kad neko iz HDZ još ne kaže komu je kandidat za člana predsjedništva, komu je ovo. Jer mislimo da nije vrijeme za to. Jednostavno nije vrijeme. Ajmo raditi neki posao. Doće vrijeme kad ćemo te stvari morati uraditi. Kad ako se sve ovo provede, izborni zakon onako kako vi želite se donese, hoćete li vi biti kandidat HDZ-a? O tom će ovisiti prije svega od Hrvatske demokratske zajednice i HNS. Danas ja ne vidim nijednog razloga za to. Moguće da će to sve biti kupo. U SDA-u je haos. Zastupnici iz državnog federalnog parlamenta izlaze, osnivaju se nove stranke. U HDZ-u ni blizu nema takvih dešava. Ne, jeste ne li vi blizu, tu svemoćan ili svemoćna osoba ili šta se dešava? Kažu ne, da se u HDZ-u ništa ne može završiti bez vas. Pa logično, ako je neko predsjednik 13-14 godina, da ima i svoj neki personalni ugled i autoritet i tako dalje, stvari se donose krajnje demokratskim putem. Nijedna odluka, evo ja se hvalim u predsjedništvu, uspjeli smo to i ovdje uraditi. U HDZ-u, od kad sam ja u predsjedništvu, nijedna se odluka nije donijela da se na predsjedništvu stranke neko preglasa. Uzmete još pola sata pa se dogovarate oko neke stvari da jednostavno svi prihvatimo nešto što je logično. Dobro, vi ste tamo glavni čovjek. Vi ste na izborima za stranačkog vođu prije 2015. se to desilo, bili ste jedini kandidat. Evo, bit će do godine 19. ponovo sabor HDZ-a u petom mjesecu. Biće šansa da mlađi ljudi dođu, da bude više kandidata, Bože moj. Što je vaša politička budućnost, gospodine Čović? Hoćete li se više baviti rješavanjem hrvatskih pitanja ili ćete u akademsku karijeru? Evo, nedavno ste postali i akademik. Pa nisam, ja sam davno postao akademik što se tog tiče, samo se ne eksponirao u javnosti. Ali eto, odnedavno je to javno. Pa to je neko gurne, tako mogu i gurniti prije 4 godine jednako. A prije 4 ste postali, nisam znao. Prije 5.
recimo. Tek od nedavno vas potpisao kao akademik. Evropske tehničke akademije ima 5 godina. A ove naše akademije u Mostaru, Hrvatske akademije prije 3 godine. Znači, nije to problem. Ja sam profesor na fakultetu već jako dugo, sa jednim ogromnim stažom. Ja sam inače pred mirovinom. Možda tako ne izgledam, ali ja imam 38 godina i 4 mjeseca staža. To znači, formalno ću za godinu i po 2 dana imati 60 godina. Odnosno, ću već blizu 65, ali ću imati 40 godina staža. Znači, poba elementa ću ispuniti i predujete. Dobro se držite. Pa to je, hvala. Evo i večeras. Ja pitao sam vas svašta, a niste se iznervili. Ja nastojim tako da taj zdravi dio akademije, prehlađen sam sad, jako sporo pričam, ja nastojim da ta akademska moja aktivnost ostane prisutna koliko je još moguće. Još sam uvijek aktivan na fakultetu, odradim blok nastavu i to ću idući mjesec odraditi svojim studentima. A koliko ću još trebati u politici, vjerujte mi, ja nemam pravo ni luksus da se izmaknem od izazova koji još uvijek stoji pred mojim narodom i pred mojom domovinom Bosnom i Hercegovinom. Koliko god to nekoga iritiralo, ja ću biti uporan do kraja. Ja znam koliko sam ljude iritirao kad sam govorio o kandidatskom statusu, o MAP-u. Došlo je do toga. A bilo je kočničara na svakom. Dobro, nisam još dobili kandidatski status. O, tu je to. MAP, NATO. MAP jednako tako. Ja se nadam MAP-u čak idući mjesec pasti. Aktivacijom. Aktiviranje MAP-a, realno. Imao sam sastanak prošli tjedan sa svim veleposlanicima akreditirano u Bosni i Hercegovini NATO saveza. Ja s njima i razgovarali smo sat vremena, postavili su različita pitanja. Ja sam uvjeren da danas nema ni jedne prepreke, niti jedne bojazni od aktiviranja akcijskog plana. Prošle sedmice je vrlo burno u Mostaru na trilaterali. Bili ste vi, naravno, vaše kolege iz predsjedništva, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Ispalo je da se svi slažete, evo, oko pitanja granice, samo ne gospodin Izetbegović. I onda on je objašnjavao da je branio Bosnu i Hercegovinu, da je jedini branio Bosnu i Hercegovinu na tom sastanku, da ste vi, gospodin Ivanić, bili spremni da pristanete na to da Bosna i Hercegovina da dio svoje teritorije na granici sa Srbijom, posebno dio oko hidrocentrala na Drini. Šta je točno? To apsolutno nije točno, jer niko nikom ništa ne daje. I ako neko kaže da čuva na taj način Bosnu i Hercegovinu, da je slabo čuva ili je kuku nama u Bosni i Hercegovini, ako je takav način čuvamo. Znači, mi smo riješili pitanje naših granica sa Crnom Gorom. Na isti način mi to moramo riješiti, znači bilateralno sa Srbijom i sa Hrvatskom. Stavljeno nam je do znanja, nema daljih koraka ka Evropskoj uniji sa otvorenim graničnim pitanjima. I ono što nam je svojevremeno, recimo tamo negdje u 10. mjesecu dao gospodin Vučić kao jednu ideju rješenja sa Srbijom tih granica. Tu niko ništa nije dao. To je bilo klasična razmjena teritorija po kvadratu. Jeste li vi za tu razmjenu teritorija? To vas se pita. Pa naravno da jesam. A zašto ste za to? Pa da riješimo pitanje granica Bosne i Hercegovine sa Srbijom, da više nemamo problema oko toga, da vrlo jasno ljudi znaju koji žive s jedne i s druge strane, jer se radi o toliko simboličnom malom broju onoga što treba razmijeniti i po kvalitetu i po sadržaju. Dobro, ali je to bitan dio teritorije? Pa svaki je bitan, koji nije bitan. Svaki dio granice vam je prevažan. Granica ide sredinom Drine i ukoliko se utvrdi da Srbija ima pravo. Ako Drina malo nabuja i Luna gore u Kostajnici, ta granica, pitajte sad je granica u Kostajnici. Evo večeras i juče. Znači, mi moramo prihvatiti standarde koji vrijede vani. Jedan od načina je da dozvolimo arbitraži izvana da to uradi. Ja mislim da je za nas u Bosni i Hercegovini puno bolje da se mi dogovorimo sa našim susjedima nego da nam arbitraža neko radi. Ako se ne dogovorite, onda će biti arbitraža. Pa bit će arbitraža i tad se nemamo čemu nadati. Pa ovako mi dobivamo apsolutno sve, štitimo svoju granicu do kraja i vodene tokove, i energetske objekte, i zemljište privatno koje imamo s jedne i s druge strane. Ista stvar vrijedi za Hrvatsku. Zar ne bi bilo logično i normalno, gospodine Čoviću, da se svi predstavnici Bosne i Hercegovine izbore za ono što je pravo Bosne i Hercegovine? Pa ukoliko se utvrdi da Srbija treba plaćati naknadu za korištenje teritorije Bosne i Hercegovine i vode koje pripada Bosni i Hercegovini, da se onda plati. I onda bi svi stanovnici ove zemlje imali koristi od toga. To pitanje niko ne otvara. Pa evo sad je otvoreno, ukoliko se dopusti usvajanje plana onako kako ga je predložio gospodin Vučić, onda bi to bilo tako da bi Srbija bila oslobođena svih. Ma nije Srbija ničega oslobođena. Srbija ima prava koja ima. To je problem što neko danas pokušava uzeti nekom prava i kazati ona su negdje drugo. Isto smo tu, pazite, raspravu imali sa Crnom Gorom. Mnogi su želili sutorno negdje smjestiti, da mi dobijemo još jedan izlaz. Mislim, imate različite ideja. Povuku se povijesne neke dimenzije i počne se rasprava na najakademski razini. Isti ljudi koji danas osporavaju granicu između Hrvatske i Srbije,
Isto su to osporavali sa Crnom Gorom. Tada je neko došao pameti kod Bošnjaka i rekao, stanite ljudi, malo završite tu granicu. Ivanić kaže da su Bošnjaci frustrirani i da zbog toga nema rješenja toga. Pa ne bi ja rekao da su frustrirani, ali da ima jedan dio ljudi koji vode krajne neracionalnu, nedobronamjernu politiku u ime bošnjačkog naroda i za Bošnjake, sad ću ja kazati, ali dominantno za Bosnu i Hercegovinu ima to. Što je nema. Sa Buškim jezerom, gospodine Čović? Na isti način. Treba li Hrvatska platiti nešto za korištenje vode iz Bosne i Hercegovine? Znači, sve ono što imate kao energetski potencijal, bilo to Gornji horizonti, bilo to rijeka Neretva, bilo to Buško blato, bilo koji drugi tok, evo dao Bog da Bosna i Hercegovina ima jako mnogo tokova, treba staviti u taj energetski omjer korištenja od nekoga ako koristi, jer na isti način i svaki drugi potencijal energetski koji imamo. Znači, nema tu zaštiti bilo koga ili privilegiju davati bilo kome. Štiti svoj interes. Samo po standardima koji vrijede danas u normalnom svijetu za iste iste stvari. Nema drugi. Nijedna rijeka ne ograničava svoj tok u jednoj državi. Svaka teče kroz, ne znam, 5-10 već od potencijala ovisi. Pokušajte našu jednu rijeku zatvoriti samo u Bosnu i Hercegovinu. Nemoguće. Dobro, ali ako se utvrdi da Hrvatska zaista treba platiti nešto Bosni i Hercegovini? Pa nas zašto ne platili, mislim. Dajte mi jedan razlog. Hoćete vi biti za to? Pa naravno, pa kako se plaća, ne znam, hidrocentrale u Dubrovniku, to su vam Gornji horizonti, to je voda iz Bosne i Hercegovine. Čak imamo probleme zaslanjenosti danas, kad je tok Neretve u pitanju, slana voda je došla, već uveliko iznad mosta u Metkoviću, skoro je došla i do Čapljine, zato što taj tok ide negdje drugo. I mi tu šta moramo zajedno mostom, raditi. Šta se gospodine Čoviću? Pelješki most za mene nije problem. Ja ne znam zašto je gospodin Izetbegović u jednom trenutku za svoje političke potrebe smatrao da treba to staviti ponovno kao jednu dnevnu temu, ničim izazvan, tim otvorio samo probleme, misleći da će mobilizirati svoj bošnjački narod u stranci i tako dalje. Evidentno i tu je pogriješio oko toga dijela, pogotovo kada oko toga nismo zajednički to raspravili, donijeli zajedničke strategije, stavove oko toga. Pelješki most se gradi u Republici Hrvatskoj, poštuju se pravila koja se i danas poštuju. Granica je tamo utvrđena sporazumom 99. i danas se poštuje ta granica. I danas mi imamo nesmetan prolaz prema Neumu i teritoriju Bosne i Hercegovine, kako će biti sutra. Svi tehnički gabariti mosta zadovoljeni upravo zbog toga. Ali ugradnja mosta je zaustavljena. Ne, zašto bi zaustavljena? Ko kaže da je zaustavljena? A nije. Ne. Jer Izetbegović je rekao da je Hrvatskoj poslano neko pismo iz Europske unije da obustavi gradnju do dalje. Ne kažem ružnu riječ, apsolutno ne odgovara činjenicama i stvarnosti. Gospodin Juncker kao predsjednik Europske komisije vrlo jasno očitovanje dao o nepostojanju bilo kakvih prepreka. Danas ako postoji problem u izgradnji mosta, to je pitanje tri tvrtke koje se javile na natječaj gdje imate danas problem odabira natječaja, žalbe i tako dalje, jer ta kineska tvrtka je, ne znam, 100 miliona eura jeftinija. Bilo je puno soliranja u ovom sastavu predsjedništva, gospodine Čoviću. To se nije smjelo dešavati. Pismo zemljama članicama NATO-a koje ste vi poslali, iako ste kazali da ste dobili saglasnost od druga dva člana predsjedništva, pokazalo se da to nije tačno. Izetbegović je rekao da nije znao ništa o vašem pismu. A vi stvarno mislite da ja mogu napisati neko pismo NATO savezu? A Ivanić je rekao kad ste već poslali da on to neće komentirati. Znači, je to pismo bilo na sjednici predsjedništva? Govorim zato što je bilo jako važno pismo, jer ste u njemu ustvrdili zapravo da je glavni problem Bosne i Hercegovine islamski radikalizam. Djelimično ste u pravu u tom pismu. Uzmite pismo, iščitajte ga, pa ćete vidjeti da ima tamo puno drugih problema koji smo mi naznačavali. Islamski fundamentalizam i sve ono što je danas problem u Bosni i Hercegovini, u svijetu, nije na bilo koji način s moje strane tada na taj način prezentirao. Naveden je kao jedan gospodine Čović, imam desetke, to pismo pročitajte kao najznačajniji dio, ali ste pritom je zaboravili da napišete da je Republika Srpska nedavno usvojila rezoluciju o vojnoj neutralnosti, naprimjer, koja se direktno tiče NATO. Znači, dajmo ponovo na pismo. Znači, to pismo je izbalansirano između ureda i kao tako je otišlo preko našeg ministarstva. Između ureda sva tri člana. Pa naravno, i kao tako pa onda je neko slagao. Pa naravno, nije prvi put. Evo sad sam vam govorio i kalifatu, kako je neko sam malo dodao ili nije vidio ili nije čuo ili zaboravio. Tako na isti način mogu govoriti o Pelješkom mostu, na isti način mogu govoriti o tužbi za reviziju presude protiv Srbije. Isto tako. Nikad nismo raspravili, nekom palo na pamet i neko krenu u akciju i dođe. Moramo završavati, nažalost, ovu emisiju. Evo, zovu, imate dalje, kažem, ne smirujete moram se. Moram biti u Širokom Brijegu večeras. Ne smirujete se. Sutra otvaramo Mesihovine, to je jedan vjetropark. Prvi u Bosni i Hercegovini, Tomislav Grad se sutra otvara. Ali moramo ovo, gospodine Čoviću, za kraj. Evo, nakon 4 mjeseca, od kako su izrečene presude Prliću i ostalim, da li su oni za vas danas zločinci ili heroji? Pazite, možete stvari pojednostaviti kako god hoćete. Jedno je presuda
nekog suda, suda u Bosni i Hercegovini, suda u Hagu. To je jedna dimenzija onog što vi pričate. A druga je da živite s nekim 40-50 godina i da osobno znate obitelj, život i odnos prema toj obitelji, životu. Sad se opredijelite kako je to pitanje. Znači, ako je pitanje formalno pravno, jasno je presuda je donešena, ko sam ja da analizira tu presudu? Vrlo jasan odgovor. Može li se HDZ ograditi od onoga što je bilo Herceg Bosna i što je na kraju presuđeno? Pa ja sam vam jedan od onih koji je, recimo, u zadnjih 10 godina uz dan Herceg Bosne kao zajednice Republike rekao do sad 10 puta da sam ponosan na sve ono što je dobro ljudsko urađeno kroz jednu takvu pravnu tvorevinu. Naravno, u svakom pravnom obliku koji je djelovao u Bosni i Hercegovini između 1992. i 1995. je bilo užasa, zločine. Svako za njih treba odgovarati. To ne može biti pridodato ni jednom narodu kao kvalitetu, ni jednoj pravnoj tvorevini. Zato sam ja one naše predstavnike koji se vežu za logore u tom vremenu pozvao da tuže Bosnu i Hercegovini. Da tuže Bosnu i Hercegovini. Naravno, su logoraši sad tužili vas. Bojite li se vi te tuže? Ma zašto bi se bojao? Dajte, dao Bog da me svi tako tuže. O čemu pričamo, mislim. Da. Kad kažete ljudima svoja prava morate ostvariti u svojoj državi Bosni i Hercegovini, pa ako imate nešto protiv Herceg Bosne, pa ona je dala nasljeđe svoje u kroz Dejton i na svaki drugi oblik pravni u Bosni i Hercegovini. Republika Srpska ili ono što je bilo u tom vremenu jednako tako. BH, odnosno onaj dio Bosne i Hercegovine koji je bio pod upravom armije Bosne i jednako tako. Svugdje su tamo bili logori i sve ono užasno što je bilo. I zato se moramo pobrinuti kao država i tu trebamo pokazati hrabrost. Ne to tovariti. Bilo je onako prilično ružno kad ste rekli da logoraši tuže Bosnu i Hercegovini jer je u njoj ugrađeno sve ono što ih je tlačilo. Tako je. Zar nije? Recite mi koga će tužiti? Ružno i tužno. Neko iz logora iz Jablanice, neko iz logora iz Bugojna i tako dalje. Isto kao ona iz Mostara ili nekog drugog petog logora, 50. Znači 300 takvih logora je bilo tamo gdje armija Bosne i Hercegovine. Moramo završiti, gospodine Čovječe, ovo je vaše kabinete zovu. Okay. Već idete dalje za kraj. Da. Gledaju nas ljudi u Bosni i Hercegovini, cijeloj regiji večeras. Šta će se dešavati s ovom zemljom do izbora? Mnogi zveckaju oružjem, prijete svim svačim. Oružjem je za one koji nemaju nikakvog rješenja, nemaju KVD, nemaju ništa inovativno u sebi. I onda zastrašuju ljude. Zašto bi zveckali oružje? Recite mi jedan valjan razlog zašto bi danas rekao razmišljao oružje. Pa moramo znati da je poruka o strategiji proširenja ovih zemalja Jugoistočne Europe ili Balkana, kako tamo piše, strategija koja se provesti u narednih 7 godina. Mi jednostavno svoje mjesto tu moramo pronaći. Da li se svak bi zadovoljan načinom kako ćemo to organizirati, kojom dinamikom, koliko ćemo to racionalno napraviti unutar Bosne i Hercegovine, to je jedno drugo pitanje. Ja sam ono što sam i danas govorio, govorim zadnjih 10 godina s pozicija gdje radim i šta obnašam u politici, do kraja optimističan oko toga. Samo moramo svi početi jednako voliti Bosnu i Hercegovinu. Mjerilima onih malobrojnijih kojima je danas puno teže od onih koji su brojniji na nekom području Bosne i Hercegovine. Onda će nam biti lakše. Hvala vam. Hvala vam. Hvala što ste došli. Znam da u zadnje vrijeme rijetko dajete intervju. Evo, čast mi što ste bili moj gost večeras. Mene zadovoljstvo. Doviđenja. Poštovani gledatelji, hvala i vama, bio je ovo Pressing. Vidimo se za 7 dana.